Pozdrav, moje ime je Tomislav. Ja sam Dunja. I mi smo Music Team. Odnosno, mi razvijamo online platformu za ljude u glazbenoj industriji, ali i sve one koji žele biti dio nje. Radimo jedno transparentno mjesto i pravno regulirano, gdje će osobe koje imaju, recimo, tekstove za pjesme, melodije ili vokalne izvedbe, moći se na brz način povezati, neovisno o geografskoj udaljenosti. Kao kantautorica najbolje mogu posvjedočiti kako se glazbena industrija pronašla u teškoj situaciji i platforma Music idealno rješava taj problem i nastavit će dugoročno s radom kako bi omogućila svima da se povežu i da pokazuju svoje talente.